Sa velikim uspjehom prezentiraju Hrvatsku, hrvatski sport i donosi toliko veselje našem narodu. Dragi... Nema što puno reći, mislim tu sve već rečeno. Što se nas dvojice tiče, to su bile prve igre u kojima ništa nisu imali izgubiti. London je prošao kako je prošao, Rio je bio još i teži, a ovo je bila za nas priča koju smo trajali 5 godina i mislim da smo spremili dobro. Što se tiče Pariza, idemo i pa ćemo vidjeti što će i tamo desiti. Toliko da me hvala, lijepo još. I Tonči, odi, obrati nam se sa par rečenica. Hvala svima, hvala na ovom prijemu i čestitkama. Moram saznat ko je to rekla da sam ljen. Neko se baš isto pitali kad smo čitali to, ali ne vezi. A ništa šta reće Stvarno sam sretan i ponosan što stojim tu ispred vas sa ovom medaljom. Nije bilo lako, ali stvarno smo se dobro spremali zadnjih 5 godina i osjećali smo se jako dobro u Japanu. Ništa nije u nekim navratima, nije izgledao baš najbolje i da sam nekako sve dalje od te medalje, ali nisam se predavao. Vjerovao sam u sebe, u naš rad i eto. Na kraju se sve posložilo, isto se malo slažem i sa Zlatkom da je ovaj put sreća bila na našoj strani, jer do sada su i ti medal race-ovi išli u krivom smjeru i uvijek smo gubili mista, evo ovaj put smo išli još jednu stepenicu naprijed, tako da eto, super, to ono, sritan je put. Vi slobodno priključite se zajedno, ko na vjećanju. Ne znam da ko je možda.